Proteklih dva tjedna burne su bile rasprave na društvenim mrežama vezane za izbor nove ravnateljice vrtića Slavuj. Gradska uprava bila je na meti mnogih komentatora. Zamjenik gradonačelnika smatra da se na njega povela neosnovana haranga na lokalnom portalu, te da su mu se neke rečenice u kojima spominje djecu s teškoćama u razvoju izvukle iz konteksta. Što je u redu, ali nije u redu lagati, ne završiti činjenice, pogotovo neko ko se naziva novinarom. Niko me nije kontaktirao za niti jedan komentar, tako da mislim da to nije u redu, a samim činjenicama ovdje danas i u izlaganju u gradskom vijeću, upravo ovi koji me prozivaju su bili kontradiktorni, odnosno trenutno su kontradiktorni, jer kad smo osiguravali sredstva za dodatnih 10 odgajatelja u vrtićima, ti koji danas prizivaju prije 5 mjeseci su glasali protiv te odluke. Tako da mislim da dalje ne trebam ništa govoriti. Mi smo kontaktirali Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet. Njih ćemo također posjetiti s obzirom da imamo jednu zamisao baš iz komunikacije s njima, a i pričali smo i sa Ministarstvom socijale baš vezano uz same dječje vrtiće. Naravno, to ima različitih lobija, ima različitih pritisaka, različitih informacija koje se znaju govoriti, no uglavnom to zaista treba sve uvijek odbaciti, pogotovo od ovih nekih koji non stop lažu i kleveću, mislim, to najbolje ono, ponekad odgovorim, ponekad ignoriram, ali ako se pretjera, onda smatram da ljude treba staviti tamo gdje im je mjesto. Iako stanovnici Svete Nedelje već 10 godina razdvajaju otpad, zbog stalnih izmjena uredbi i zakona, svoj sustav moraju konstantno prilagođavati. Mi se sukladno novom zakonu prilagođavamo sa tim parametrima. Prije smo imali više kategorija, sad se to svelo na fizičke i nefizičke osobe, odnosno pravne osobe, i na one koje kompostiraju i ne kompostiraju, i sukladno tome će biti i cijene, ovisno kako se građani odluče uzeti veličinu spremnika, takav će imati i cijenu. Smisao toga je da proizvođač otpada i plaća zbrinjavanje otpada. Sveta Nedelja je među 16 gradova i općina koji su podnijeli zahtjev Ustavnom sudu za pravedniji sustav vodoopskrbe. Povod je vladina uredba o uslužnim područjima čime bi svetonedeljski vodovod bio pripojen zagrebačkom. Gradonačelnik smatra da će im se tako nametnuti veliko poskupljenje, a sve zbog gubitaka zagrebačkog vodovoda. Našim građanima su počele dolaziti uplatnice veće za vodu. S obzirom su im počele događati, a mi nigdje nismo potpisali kao jedinice lokalne uprave suglasnost na to. Isto to ćemo prijaviti vijeću za vodne usluge, pa ćemo vidjeti naravno kako će oni reagirati. Što se tiče samih građana, ne znam kakvi su ti odnosi, treba vidjeti s pravnikom da li oni trebaju, smiju ili ne smiju platiti naravno te račune. No ukoliko naravno ih plate, a imat će pravo na nekakvu naknadu, mi tu stojimo kao pravni savjetnici da naravno dobije novce nazad ili da im se umanji naravno nekakvim sljedećim razdobljima uplata prema vodoopskrbi od odvodnje grada Zagreba. Od načelnika stožera civilne zaštite saznali smo da na području Svete Nedjelje trenutno boravi 58 izbjeglica iz Ukrajine za koje je osiguran prijevoz i prevoditelj, te je pohvalio ljude koji svakodnevno nude smještaj. Očekuje se da će se u Svetoj Nedjelji uskoro smjestiti i štićenici jednog doma za nezbrinutu djecu iz Mariupolja.